Ja moram biti kratka, 10 minuta imam, pa ću probati što jednostavnije objasniti ovo što je za mene. Za početak imam jedan tekstualni dio sa primjerima. Što je to infrared dizajn? Infrared dizajn je izum jedinstven u svijetu koji omogućava upravljanje vidljivo nevidljivim informacijama, što ćemo vidjeti danas ovdje, a omogućava vrhunsku zaštitu svakog brenda. Ono što se često spominje na TED konferencijama i evo na predavanju ovom malo prije, je spoj znanosti i umjetnosti. Upravo meni se čini infrared dizajn odličan primjer u kojem se prožimaju znanost kao infrared i umjetnost kao dizajn. Da bi nešto bilo znanost, znači ovaj infrared dizajn je stvarno 100% ponovljiv, dokaziv, a ujedno i jako, jako jednostavan. Što je to infrared dizajn? Pokazat ću na primjerima najbolje i putem ove infracrvene kamere, ali ukratko to je, rekli smo, upravljanje vidljivo-nevidljivim informacijama, što znači da on u sebi spaja dvije potpuno nezavisne grafike, jednu koja se vidi u dnevnom svjetlu i drugu koja je kontrolirana, znači koju smo planirali, koja se vidi u infracrvenom svjetlu. Kako ih dobivamo? Kombinacijom slika, tekstova, to mogu biti slike, znači fotografije, znači piksel grafika, može biti vektorska grafika, tekstovi, brojevi i način na koji se izvode u bilo kojoj tehnici tiska koju danas poznajemo. Znači ovdje već imamo primjere na digitalnom tisku, offset tisku, tisku na platno, na svilu, na kožu, može biti tisak na keramiku, metal, uključuje čak i umjetnička djela. Infrared dizajn se ne može krivotvoriti zato što prolaskom kroz skaner jednostavno se gubi, ulaskom u RGB sustav gubi se svaka skrivena informacija pohranjena u ovom kodu i na taj način zapravo nema šanse da se krivotvori. Prednost pred drugim tehnikama tiska i zaštitama, na primjer holografijom, je što se može primijeniti na bilo koji format, na bilo koji materijal, znači ne mora biti nešto malo ili nešto na plastici u slučaju lentikulara itd. Rekla sam da infrared dizajn ima upravljanje vidljivo-nevidljivim prostorom, pa ono što već svi vjerojatno znaju, samo da malo skrenem pažnju, je, znači, govorimo o vidljivom dijelu spektra koji je 400 do 700 nanometara i infracrvenom koji je ono iznad. Znači, ono čime se ja bavim je od 700 do 1000 nanometara. UV boje s ovim danas nemaju veze, to je ispod, znači ispod 400. Danas se sve krivotvori od automobila do svih ambalaža, pa nezgodni su lijekovi ili dijelovi za avione u tom slučaju, dječje igračke također. Znači, bitno je da zaštitimo proizvode. Ovdje su neki primjeri, ja ću to sve i uživo pokazati, primjeri zaštite ambalaže, primjeri zaštite tekstila, dokumenata, već smo izradili neke indekse, znači zaštićene koje se neće moći krivotvoriti. Zatim zaštita na koži i zaštita na svim dokumentima koji uključuju sliku. To su sve iskaznice, kartice, vjerujem u budućnosti i kreditne kartice. Znači, slika koja može biti kombinacija amfas i portreta ili kombinacija dvije različite slike. Znači, kad smo bili bebe i sada ili slika djeteta sa odraslim itd. Ovo je zadnji slajd na PowerPointu, da pređemo na uživo snimku. Ovdje su moji kolege, tim koji je zajedno sa mnom nakon jedne faze to krenuo dalje razvijati i naše nagrade, tu smo se slikali, znači s onim što smo do sada osvojili u svijetu.
Evo, ja bi sad molila, ako se može prebaciti kamera na video, da vidimo primjere. Ovdje je primjer nečeg isprintano na platnu, znači nešto što se može ovako ponijeti sa sobom. U dnevnom svjetlu, ja se nadam da ima dovoljno svjetla, vidi se jedan naš veliki znanstvenik, Ruđer Bošković, a u infracrvenom dijelu spektra vidimo Nikolu Teslu. Znači, u ovom slučaju mogu biti uistinu dvije potpuno različite slike ili dvije različite osobe na istom papiru, izrađene u jednom trenutku, znači u jednom prolazu kroz tisak, bez uvođenja nekakvih novih procedura, boja, bez, znači, nekakvih ekstra troškova, što je isto jako važno reći, znači, nema, u tehnologiji je sve isto kao i prije, samo što slika koja se izrađuje sadrži u sebi dvostruku poruku. Za razliku od toga, evo, iza mene je portret koji ima amfas profil, znači, ili lice skriveno, naš prijatelj iz Indije, profesor u građevini, zatim u nekakvom pejsažu, isto skriveno lice, kombinacija, znači, svih mogućih portreta, dok iza mene, evo, primjer na vinjetama, znači, razne sigurnosne grafike koje se mogu, koje smo već primijenili puno puta na vrlo finim materijalima kao što su diplome ili dokumenti. Mogu odmah naglasiti da možemo raditi i sa specijalnim bojama tamo gdje je potrebno, na primjer na novčanicama gdje treba biti puno spot boja, znači zaštitnih boja do kojih niko ne može doći, pa i za njih kreirati ovakvu grafiku, i to već imamo, a isto tako i za umjetnička djela, znači slike na platnu, isto tako i za tekstil i za sve ostalo. Ovdje imam primjer na košulji, znači, evo, stvarno izrađena od svile. Možda vam je interesantno, možda niste primijetili, ali ova haljina koja je na meni je bijela, makar se nama činila crna, a ovdje remen je crni, pa sam zato, nisam zato da pokazujem, nego zato da napravim primjer, recimo, torbica je isto bijela u ovom slučaju, ali košulja ima u sebi informacije koje su drugačije, pa ću se malo približiti kameri, znači ima poruke, možda ih nećemo sad stići pročitati, ali poruke, portrete, ovo je bilo rađeno za jednu konferenciju u Indiji. A onda imamo ovdje i primjere na majicama, znači to su razne vrste tiska, i na kraju imam još jednu minutu, primjer, evo, ove naše konferencije, gdje sam stavila, malo ću pomaknuti lutku da se vidi, znači ovdje je svi podaci koji su danas bitni, znači Muzej suvremene umjetnosti, poruke TED-a, nekakve naše poruke i tako dalje, znači nešto vidimo u dnevnom svjetlu. Ovdje piše TED konferencija, sitna su slova pa možda ne vidite da ovdje pročitat, ali ispod su i naši portreti. Znači, jednostavno izum koji omogućava potpunu kontrolu nad svim vrstama tiska, omogućava spajanje dvije različite slike, različite informacije i omogućava neograničenu kreativnost. Zahvaljujem se svima koji su slušali.